Dakle, djelovanjem sile na materijalnu točku dobili smo pomake te materijalne točke koji su u vremenu bili promjenjivi po ovoj zakonu. Prema tome, djelovanjem elastične sile mi ćemo dobiti akceleraciju koja je dana drugom derivacijom tog pomaka. Dakle, akceleracija će biti onda izvediva iz oblika za pomak. Drugim riječima, ako promatramo najopćenitiju sumu sinusa i kosinusa i napišemo je na ovaj način, onda će derivacija ovog izraza po vremenu, ovo je složena funkcija, dati kosinus omega t plus. A druga derivacija, tim da ovo možemo prepoznati kao brzinu promjenu pomaka u vremenu, što će značiti da je ovo brzina koja je naravno ovisna o vremenu, ovo je dv po dt, i to je onda minus a omega na kvadrat sinus omega t. I vi vidite da je s jedne strane to očito rješenje ove jednadžbe, jer kad to uvrstite u tu jednadžbu, onda će sinus na desnoj strani sa negativnim predznakom biti jednak sinusu na lijevoj strani, a k kroz m je omega na kvadrat. Dakle, to zadovoljava tu jednadžbu. Ali, osim toga, mi još vidimo da je ovo akceleracija koja nije konstantna, nego koja se također mijenja u vremenu. Masa je mjera i ubrzanja i brzine i pomaka u svakom trenutku pod djelovanjem elastične sile F jednako je minus K puta R. Kada promatramo analogiju između gibanja po kružnici, koja je također opisana s pomoć sinusa, kuta, radijus vektora, onda možemo to povezati sa operacijom među vektorima koju smo imali, a to je skalarni produkt i projekcija. Dakle, ekvivalencija se svodi na ekvivalenciju položaja materijalne točke u vremenu na opruzi sa položajem projekcije na ekran prilikom jednolikog gibanja točke po kružnici. I sad nas, s obzirom na osnovnu osobinu elastične sile koja nam govori da je njeno djelovanje linearno, zanima u kojoj mjeri mi možemo takav model primijeniti u opisu naše okoline i opisu sistema s kojima baratamo u tehnici i u primjeni. Mi ćemo vidjeti da harmonički oscilator, dakle gibanje opruge, koje je esencijalno vezano uz linearnu silu kao takvu, je prisutno i u vašim mobitelima. Dakle, odašiljač i prijevnik nisu ništa drugo nego neka vrsta harmoničkog oscilatora, i to doslovno. Vi ćete vidjeti da sve oscilacije koje imate prilikom gibanja materijala u konstrukcijama se isto tako svode na harmonički oscilator, dakle u krajnjoj liniji na oprugu. Vi ćete vidjeti da se sami materijali kao takvi svode na harmonički oscilator zbog toga jer mi svaku kristalnu strukturu možemo interpretirati i računati kao spregu složenih federa, opruga, gdje su na spojnicama tih opruga atomi. Drugim riječima, nijedno tijelo nije apsolutno kruto i atomi unutar bilo kojeg krutog tijela nikad nisu na istom mjestu, nego uvijek postoji neka oscilacija u njima. I to trebate uzeti u obzir kada radite osnovne primjene i proračune konstrukcijske, jer te opruge će se spregnuti na drukčiji način na raznim temperaturama. Dakle, kada željezo, na primjer, ili čelik dostigne određenu temperaturu, onda će se te opruge prestrojiti na drugi način. I konstrukcijska čvrstoća čelika će pasti na 10%, premda se neće rastopiti, ali će se konstrukcija prilikom požara srušiti kod 900 stupnja ili blizu toga. Dakle, sve je međusobno povezano i sve je zasnovano na određenim modelima koje vi možete posložiti u opisu stvarnosti oko vas. Vi nećete uvijek biti svjesni toga, zbog toga jer je primjena i oni konačni programi jako daleko od osnovnih modela, ali kad budete radili novu stvar, onda će vam ti modeli biti od velike koristi. Najosnovniji primjer koji se obično koristi, a koji je jako zanimljivo pogledati, je
gibanje materijalnih točaka u fluidu, gdje fluid ne mora biti nužno samo zrak ili samo voda, može čak biti i u opisu i tlo, dakle zemljina površina. I ona se kod određenih situacija može dobro opisati fluidom, kao na primjer prilikom potresa. Širenje valova kroz tlo je ekvivalentno ponašanju valova u fluidu. I također postoje čak i dvije ekvivalentne manifestacije takvog širenja. To je longitudinalni val unutar fluida i transverzalni val na površini. Jedan fluid kojeg imate svuda oko sebe je zrak. I kroz taj zrak se gibaju materijalne točke, dakle kruta tijela, tekuća tijela. Opet po zakonitostima koje smo mi našli promatrajući izolirano gibanje materijalnih točaka, dodajući, odnosno oduzimajući pojedina svojstva fluida i okoliša u kojima se materijalne točke nalaze. Sad ćemo promotriti jedan eksperiment koji će nam pokazati kako se u takvom izoliranom modelu ponašaju tri objekta, kuglica, pero i komadić papira. Kako vi zamišljate da bi se ona trebala ponašati kad im omogućimo slobodan pad? Po sluhu možete otprilike usporediti brzinu pera, kuglice i papira. O, nije dovoljen vakuum. Dobro. Dakle, kad bi bio još bolji vakuum, onda biste vidjeli da pero, kuglica i papir padaju otprilike jednakim brzinama kroz ovu cijev. A sada možete čuti. Kako zrak ulazi unutra. I sada kad mi okrenemo cijev, ćete vidjeti očitu razliku u brzini gibanja slušajući zvuk. Čestica koje reprezentiraju kuglicu, pero i papir. U potpunom opisu gibanja njihovog mi moramo uzeti u obzir odvojeno gibanje materijalnih čestica pod djelovanjem gravitacijske sile i odvojeno ponašanje čestica unutar fluida, neovisno o slobodnom padu. I kad te dvije stvari obradimo posebno, one uopće nisu komplicirane i na kraju ćemo dobiti sasvim definitivnu jednadžbu iz vrlo jednostavnih međukoraka kojim ćemo moći opisati gibanje padobranca u zraku ili gibanje bilo kojeg objekta u zraku i točno proračunati koliko, na primjer, padobrancu treba da postigne konstantnu brzinu, koliko treba diveru koji odlaže otvaranje padobrana do zadnjeg trenutka da postigne konstantnu brzinu, jer je to univerzalan zakon kojeg ćemo dobiti, budući da svi objekti u fluidu nakon nekog vremena postižu konstantnu brzinu. To ćemo, kad dođemo do toga, eksplicitno izračunati. No, u ovim svim razmatranjima se stalno provlačio pojam uzrokovanja promjene položaja, uzrokovanja promjene brzine, promjene količine gibanja pod djelovanjem neke sile. Idemo to malo detaljnije promotriti. Dakle, imat ćemo impuls sile koja će uzrokovati promjenu količine gibanja. Mi sad trebamo vidjeti na koji način mi uopće možemo baratati sa silama s obzirom na onaj vektorski pristup kojeg smo prije imali. Kada smo govorili o tome da smo ovdje isključili utjecaj aproksimativno gravitacijske sile, onda smo govorili o tome da smo cijeli sustav promatrali samo u jednom smjeru i da je prema tome relevantna ona sila koja ovdje uzrokuje gibanje. U ovom slučaju elastična sila. Ali mi trebamo prepoznati uvijek silu u iznosu i smjeru i efektu na gibanje pojedinih tijela.
I sad, na primjer, kada mi promatramo najosnovnije probleme, kao što su ova opruga, ali u malo kompliciranijoj postavi, onda ćemo vrlo brzo vidjeti kako su stvari ne sasvim jednostavne i kako iznevjeravaju naša svakodnevna očekivanja. Dakle, prije nego što razradimo silu u svim mogućim smjerovima i uvedemo naše nove pojmove rad i energiju nakon toga, mi ćemo to ilustrirati na sljedećem slučaju. Promotrimo jednu oprugu pod djelovanjem jednog utega. Ona se malo istegnula. Cijeli sistem se malo više istegnuo ako smo njoj dodali još jednu oprugu. I ako sada dodamo još dvije opruge, vidite da je produljenje veće. Sad je pitanje, ako gledamo djelovanje tog utega, dakle sile izvlačenja i istovremeno sile oponiranja izvlačenju, s obzirom na svaku pojedinu oprugu, kolika sila djeluje na svaku pojedinu oprugu? Da li djeluje veća, četverostruka, ili četiri puta manja, ili jednaka? Kolika sila djeluje na svaku od opruga? Jednaka, tako je, bravo. Dakle, jednaka sila djeluje na svaku od opruga iz vrlo jednostavnog razloga, jer svaka od opruga oponira na jednak način djelovanju sile teže, to jest drži oprugu u ravnotežnom položaju. I ta sila prema tome mora biti jednaka težini materijalne čestice, odnosno u ovom slučaju utega. I dakle, bez obzira da li je u pitanju jedna opruga ili dvije ili tri, bit će jednaka. I ako ovu oprugu zajedno sa sve četiri opruge koje tvore, dakle, jedan složeni sistem, stavimo u gibanje, kolika je količina gibanja koja se pojavljuje kao rezultat, to jest kolika je promjena njena koja se pojavljuje kao rezultat djelovanja elastične sile s obzirom na onu konstantnu elastičnosti koju ima svaka pojedina opruga. Da bismo to vidjeli, mi ćemo pristupiti cijelom problemu na sljedeći način. Rekli smo F1 jednako F2, jednako je F za dvije opruge zajedno. Ja ću sad pisati samo dvije opruge da pojednostavnim stvari. F1 je jednako minus KR1, gdje je R1 pomak prve opruge iz položaja ravnoteže. Dakle, ako je ovo recimo položaj ravnoteže, mi smo sad izvukli ovaj sistem iz položaja ravnoteže i prepustili ga samom sebi, on će oscilirati, ali ovdje imamo pomak R1, ovdje ćemo imati pomak R2, ukupni pomak će biti zbroj od R1 i R2. Kada promatramo neku zamišljenu oprugu koja ima svoju konstantnu elastičnost i K, onda će kao prvo ukupan pomak biti R, a konstantna elastičnost će biti K. Sad je pitanje koliki je taj K s obzirom na K1 i K2 koju ima svaka od ovih opruga. R1 plus R2 je R. Budući da je to sve u istom smjeru, mi možemo napisati da je R1 plus R2 jednako je F. Iz ovoga proizlazi da je, kad to pišemo kao skalare, F1 jednako je minus K1 R1, F2 minus K2 R2, F3 je minus KR. I sad vidimo da, budući da su sve te tri veličine jednake, iz prve dvije jednadžbe mi možemo dobiti da je R1 jednako R2 K2 kroz K1. S druge strane, iz druge i treće jednadžbe ćemo dobiti da je R
jednako k2 kroz kr2. Sad kad to uvrstimo u ovu jednadžbu, dobit ćemo da je k2 kroz k1, r2 plus r2 jednako k2 kroz k puta r2. Dakle, r2 će se pokratiti i 1 kroz k će biti 1 kroz k1, 1 kroz k2. Mi ćemo puno puta tijekom ovog semestra doći ponovno u situaciju da neke stvari kombiniramo serijski i paralelno. Na primjer, u vašoj struci vi možete zamisliti takvu situaciju kada promatrate prolaz topline kroz zid. Ako je zid napravljen od više komponenti izolacijskih, onda će to biti serija. Ako, međutim, su različiti materijali jedan pored druga, kao na primjer vrata zid, onda će to biti paralela. Ova formula će se odnositi onda na ili paralelu ili seriju. U ovom slučaju se ona odnosi na seriju jer su tako spojene opruge u seriju. Ali ako se prisjetite zakonitosti za spajanje otpora u seriju, vi ćete vidjeti da je formula upravo suprotna ovoj. Dok ćemo s druge strane vidjeti da se kondenzatori spajaju upravo po ovakvoj formuli u seriju. Dakle, veličine se mijenjaju, ali ova dva osnovna oblika za spajanje veličina ostaje ista, samo što je nekada inverzni oblik karakterističan za seriju, a nekad za paralelu, a to ovisi o tome kako sile kombiniramo. Dakle, ovdje su sile bile jednake i to nam je definiralo odnos. I kad sad promotrimo, recimo da imamo da je k2 jednako k1, onda to znači da je k, da tako kažemo, sa manjom, slabijom karakteristikom, to jest manjim koeficijentom elastičnosti. I kad s druge strane promotrimo spajanje u paralelu, koja je sad sila za svaku pojedinu od ove dvije opruge? Kome je lakše nositi neki težak predmet? Jednoj osobi ili dvojici? Dakle, svako nosi jedan kraj. Drugim riječima, F1 plus F2 je u ovom slučaju F. Ako su u istom smjeru prema gore, onda ćemo za razliku od serije za paralelu imati da je F1 plus F2 jednako F. I ako sada na isti način izračunamo koeficijent elastičnosti, vidit ćemo da je K jednako K1 plus K2. Dakle, općenito mi možemo napisati da je 1 kroz k jednako suma od 1 kroz k i, i od 1 do n. I ovdje da je k jednako suma od k i, i jednako 1 do n. I sad ćemo to ilustrirati na jednom paradoksu. Naime, ljudi su ga nazvali paradoksom opruge zato jer je na prvi pogled rezultat neočekivan, ali kada se malo bolje pogleda o čem se radi, onda se vidi da se radi o seriji paraleli i da je sve onako kako treba biti. Dakle, mi ovdje imamo osim direktnog vezanja opruge, a to je ovaj ovdje kratki konac koji povezuje gornju oprugu s donjom, i još dva konca sa strane, koji međutim ne sputavaju cijeli sistem. I sad se pitamo što će se dogoditi kad mi prekinemo direktnu vezu između dvije opruge. To jest, kad presjećemo ovaj konac koji diže donju oprugu s obzirom na gornju. Da li će se još više rastegnuti ili će ostati jednako? Ili će se podignuti. Energija prema tome ovisi upravo
i rad, na koji način sile djeluju, na koji način se sile kombiniraju da bi se neki sistem stavio u gibanje. Evo, počnemo od impulsa sile, dakle od promjene količine gibanja. Dakle, diferencijal od P je F puta diferencijal od T. Direktna posljedica je pomak čestice. No pomak čestice se događa u onom smjeru u kojem se čestica može gibati. Dakle, ako mi imamo ovaj uteg kojeg recimo vučemo, onda to možemo aproksimirati time da sila djeluje na taj uteg, ali da se uteg giba u onom smjeru koji je određen ostalim silama u sistemu, odnosno čisto geometrijskim ograničenjima koji mu određuju gibanje. To možemo obrnuti i reći da je važno vidjeti pod kojim kutem djeluje sila na neku česticu koja se giba uzduž neke krivulje. I zatim promatrati samo onu komponentu sile koja je u smjeru tangente na tu krivulju. I taj dio, dakle tu komponentu sile koja uzrokuje pomak čestice u smjeru gibanja čestice, onda nazivamo radom. Ali budući da smo promatrali infinitezimalni mali pomak, dakle dr, onda taj rad nazivamo infinitezimalnim radom i dobivamo ovakav izraz za rad. S druge strane, kada hoćemo vidjeti efekt djelovanja sile u smislu pomaka na česticu s obzirom na brzinu koju čestica ima kao rezultat djelovanja sile, promatramo onaj isti izraz na drugi način. Dakle, pomak, i to je standardni pristup u gibanju i čestica i fluida, ćemo promatrati uz pomoć brzine i vremena u kojem je pomak napravljen. I onda uz mali matematički trik možemo vidjeti da, budući da je FDT puls jednak promjeni količine gibanja, da se to da svesti na ovakav oblik. Ovaj oblik nazivamo kinetičkom energijom jer se on svodi na promjenu koja je vezana za varijable koje karakteriziraju česticu u gibanju i na takav dinamički način predstavljaju spremanje rada u česticu. Dakle, rad je definiran silom koja djeluje na česticu, a nakon toga ta čestica ima ekvivalentan iznos rada spremljen u sebi zahvaljujući svom gibanju. I tu onda dolazimo do onog pojma koji je na jedan manje više ad hoc način napravljen u srednjoj školi, a to je potencijalna energija versus kinetička energija na sljedeći način. Rad koji je potreban da bismo promijenili unutrašnju energiju, to jest kinetičku energiju, mi možemo izvesti za razliku od opruge ili za razliku od gravitacijske sile, tako da vratimo sistem u početno stanje i vršimo gibanje u suprotnom smjeru, s tim da onda imamo minus predznak koji određuje odnos između rada i potencijalne energije. Kada promatramo, na primjer, bilo koji objekt kojeg smo digli na neku visinu u gravitacijskom polju, onda smo tom objektu dali potencijalnu energiju i omogućili gravitacijskoj sili da izvrši rad i vrati objekt natrag na točku gdje je bio. I u tom smislu se sastoji jednakost do na predznak potencijalne energije i rada koji vrši polje u kojem smo mi izvršili taj rad. Razlika između potencijalne energije i rada polja je u tome što mi vršimo rad koji je jednak radu gravitacijskog polja, a suprotan po smjeru. I kad mi pogledamo odakle smo pošli u prethodnom slajdu, dakle od toga da je rad F in dr i da je taj rad F in dr onda jednak kinetičkoj energiji, kada umjesto rada stavimo potencijalnu energiju koja je suprotnog predznaka, mi ćemo dobiti da je potencijalna energija jednaka minus kinetička energija. Ili ako napišemo to uz pomoć potencijalne energije tako što ćemo jedno i drugo staviti na istu stranu, onda ćemo dobiti da je
Potencijalna energija plus kinetička energija jednaka konstanti C koja predstavlja ukupnu energiju sistema. To nije apsolutna konstanta što vidimo iz ovog oblika za rad. Naime, ako mi pogledamo ovaj integral, onda vidimo da je rad potreban da se tijelo dovede iz točke A u B, takav da je na kraju to razlika kinetičke energije u točki A i B. Ali, budući da je to integral, kao rezultat integracije, mi smo dobili još jednu konstantu koju ovdje ne vidimo zbog toga jer se ona poništila u točki A s obzirom na točku B. Jer kad zamislite da ste ovdje dobili jedna polovina mv kvadrat plus nekakva c, onda će ovaj drugi dio biti minus jedna polovina v0 na kvadrat minus taj c. Drugim rječima, energija uvijek može imati neku dodanu konstantu i ta konstanta je stvar dogovora kolika će biti ukupna energija, ali je poanta u tome da je to konstanta. Dakle, to nije nikada promjenljiva količina i to onda znači da mi imamo jedan univerzalni zakon koji kaže da je ukupna energija izoliranog sistema nepromjenljiva u vremenu. Sad ćemo malo detaljnije objasniti paradoks opruge. Ove dvije opruge su obješene jedna na drugu sa ovim ovdje koncem. I to znači da su trenutačno u seriji. No, ovdje su također i labavi konci koji će omogućiti oprugama da budu povezane u paralelu nakon što se presječe konac. Dakle, kad ja presječem konac koji spaja ove dvije opruge u seriju, one će nakon toga biti spojene u paralelu. I kao rezultat toga će se uteg podići. Kako to da su one spojene u paralelu? Ova opruga preuzima pola težine utega, budući da je konac nerastezljiv, a ova opruga također preuzima pola težine utega, opet budući da je konac do ovdje nerastezljiv. To možemo prikazati i ovako. I ako približimo ovu oprugu, onda je očito da su opruge povezane u paralelu. Jedna opruga je ishodišno preuzela pola težine utega preko konca, dok je preko drugog konca druga opruga preuzela drugu polovinu težine utega. Za vezanje u seriju ćemo imati ukupan koeficijent elastičnosti 1 kroz K1 plus 1 kroz K2, ali budući da su to praktički identične opruge, onda to znači da ćemo imati 2 kroz K, gdje je K koeficijent elastičnosti svake od ove dvije opruge. Dakle, Ks je K kroz 2. Kad su opruge spojene u paralelu, onda ćemo imati da je Kp jednak K1 plus K2. Dakle, 2K. Kao što vidimo, Kp je jednako 4Ks i to je razlog zašto je uteg skočio na višu razinu. Obradit ćemo neke detalje vezane uz zakon o očuvanju energije koji se tiču kinetičke potencijalne energije i rada. Promatrali smo rad od točke A do B. To smo još mogli napisati ovako. Vidjeli smo da je s jedne strane to razlika kinetičkih energija gdje su brzine A i B brzine u točkama A i B. Dakle, gdje su brzine V, B, V, A brzine u točkama B i A respektivno. A s druge strane smo vidjeli da je za sve prirodne sile
moguće rad izračunati kao razliku vrijednosti funkcija koje se dobivaju egzaktnim izračunavanjem integrala u točkama a i b. Mi smo takve funkcije označili sa minus u od b i minus u od a. Odnosno, to smo mogli napisati kao minus u od b minus u od a. Gdje smo također vidjeli da su funkcije u zapravo potencijalne energije. To smo također mogli napisati i na sljedeći način. Integral od radijus vektora RA do radijus vektora RB, s tim da je funkcija f funkcija od R. I na taj način smo mogli napisati konačnu potencijalnu energiju kao funkciju od R i rezultat ovog integriranja od RA do RB. To smo onda mogli napisati i kao opet minus u od RB minus u od RA. Dakle, mi vidimo da smo dobili da je mvb na kvadrat po minus mva na kvadrat jednako minus u od b minus u od a, što kad se napiše na suprotnim stranama možemo napisati kao mva na kvadrat po plus ua da je jednako mvb na kvadrat po plus b. E sad, kako to povezati sa općim oblikom kojeg smo rekli da ima zbroj kinetičke i potencijalne energije, dakle mv kvadrat pol plus u nekoj općoj točki E jednak ukupnoj energiji. Pa to jednostavno možemo napraviti trikom ovdje. Naime, pretpostavimo da je krajnja točka B neka proizvoljna, općenita točka i mi onda možemo jednostavno izbrisati tu točku i u ovoj verziji možemo umjesto RB-a uzeti neki sasvim općeniti vektor R, tako da ćemo ovdje imati umjesto u od R, B u od nekakav općeniti R minus u RA. Na taj način onda ćemo ovdje dobiti općenitu brzinu V koja će odgovarati radijus vektoru R i ovdje ćemo dobiti neki opći vektor R, dok ćemo ovdje imati jedan specifičan određeni vektor RA. Na taj način ovo ovdje će biti konstanta, a ovo s desne strane će biti sasvim općeniti izraz za zbroj kinetičke i potencijalne energije. Ova konstanta je ono što nazivamo energijom, zato jer je bilo koja vrijednost od ovih suma ukupna energija i mi smo na ovaj, odnosno ovaj način samo napisali cijeli izraz za općeniti vektor R i općenitu brzinu koja je vezana uz taj vektor R.